Wow, sada svatko ima svoj akvarij. Tako su cool i veliki, ali moj je bolji. I što je ovo? Uf, škrinja s blagom. Da vidimo što je unutra. Wow, pogledaj kako su lijepi ovi kamenčići. Definitivno je potrebno u mom akvariju. Tako su lijepi. Također možeš koristiti uže da napraviš nešto od njega, ali trebam ga malo ukrasiti. Da, uzimam ružičastu boju, tako, sada je puno bolje i puno ljepše sa šljokicama. Wow, ovo je savršeno mjesto za to. Pogledaj. O čemu se ovdje radi? Što se događa? Ovo, draga moja, zove se znanost. Uzgajam kristale i oni su mnogo ljepši od tvojih kamenja. Da, spremno je. Pogledaj kako su lijepi. O, da, i bit će točno ovdje, na najvidljivijem mjestu. Ljepota. Dakle, što još imamo ovdje? To je vrlo korisna mreža. Neka bude ovdje kao ukras. I jesi li vidio ovo? Pogledaj kakvog lijepog dupina imam. Visit će točno ovdje. I evo nekoliko prekrasnih školjki. Sve za moju malu sirenu. Sviđa li ti se, dušo? Naravno da želiš. Idi plivati u svoj akvarij. Što radiš? Ha? Ne, vrati mi to. Vrati mi moju lutku. Uplašio si se moje igračke morskog psa. Kakva peraja. Imam ideju. Moj akvarij će čuvati čopor morskih pasa. I ovdje ćemo objesiti ovo. Imaću sve ukrase ovdje također. Samo bolje. Dakle, da vidimo što još imam. Kakva ljepota! Savršena dekoracija za morsko dno. Pao. Volim to. Pustite me da stavim unutra. Sve to. Wow, hej, ponovio si sve? Dobro. Pogledaj što još imam. Prava školjka s blagom. Da, trebamo sve postaviti tako da se mala sirena osjeća ugodno u svom akvariju. Baš tako. Ovo je tako lijepo. Što je to strašna buka? Da, imamo sjajan bend. Pogledaj krevet koji sam pripremio za tebe. Da vidimo, ovdje, sviđa li ti se? Aha, pustite me da to stavim unutra. A sada, evo škrinje s tvojim stvarima. Sjedni i udobno se smjesti u svom novom domu. To je tako lijepo. Ne zaboravi objesiti nakice. I upravo ovdje sjedi. Tak sam dobro napravila i svi izgledaju dobro također. A ovo? Jesi li to vidio? Bit će to pravi ormar s odjećom. Stavit ću ga ovdje i objesit njezine repove. Savršeno! Evo, sviđa li ti se moja mala sirena? To je to. Pa, ja imam bolje. Ne, čekaj, znam. Napišite u komentarima koja vam se soba male sirene najviše sviđa. Imam ideju za susjednu sobu. Da imam. Napravit ćemo pravu kuhinju. Slažeš li se? Ovo je tvoj hladnjak s namirnicama. I jesi li vidio našu novu kuhinju? O da! Pa, vidiš? Pa, imam bolju ideju. Više nam ne treba kuhinja. Napravit ćemo pravi bar. Neka stavim ovaj akvarij u svoj akvarij. Sada ne zaboravi na barske stolice, osiguranje za održavanje reda. Sjajno, odlično. A onda, ako se malo našalimo, da.
Neka ga stavim baš ovdje. Jao! To je boljelo! Što si učinio? Ubolo me! Pogledaj, stol savršeno pristaje. Sada malo ukrasa i stolica. I još jedna za tvog gosta. To je tako slatko! Sviđa mi se. To je tako dosadno. Vrtić ili nešto? Pa, imam ideju. Malo iznenađenje s zubima za naš morski par. Ne! Je li ovo piranja? Beka. Wow! Dakle, imamo još jedan prazan kat. Moramo ga popuniti i to će biti lako. Ovdje ćemo imati dnevni boravak. Stavit ćemo ovu stolicu ovdje i također neke ukrase. Savršeno. Evo stola. I ne zaboravi na zvučnike. Televizor i moja mala sirena je spremna opustiti se i gledati svoju omiljenu TV emisiju. Hej, prestani, u redu. Pa, ovdje ćemo imati kauč, malu fotelju i stol s cvijećem u obliku kornjače. Ovdje je kutak za kreativnost. I ti si takva umjetnica, mala sireno. Znam to, dobra si djevojka. I krov kuće je spreman. Što? Trebali bismo ga ukrasiti. Mislim da bi zvijezda bila odlična. Ne, školjka je bolja. I imat ćemo ovu zabavnu, malu ljuljačku za prelazak s kata na kat. Pa dobro. Imat ćemo i takav tobogan i bolji je od tvog. Uspjeli smo. Sada možemo čistiti u miru. Da. Idemo prvo u kuhinju. Taksi je ovdje. Naša kočija je spremna za polazak. Morski konjići će te odvesti gdje god želiš. I evo našeg. Pogledajmo ove akvarijske kuće za male sirene od vrha do dna. Rebecin dnevni boravak uključuje televizor, zvučnik i prekrasnu stolicu. A pogledaj Belin dnevni boravak pun kreativnosti. Sada, na drugom katu, Rebeka ima bar. To je odlično mjesto za provesti vrijeme s prijateljima, a Bella ima malu kuhinju za večere. Ali pogledaj njihove spavaće sobe. Tako su svjetle i jedinstvene. Svaka sirena ima svoj stil. Koja vam se kuća najviše sviđa? Napišite u komentarima. Vrijeme je da se spustimo niz tobogan. Super! Sjajno! Kako je zgodno tako se spustiti na donji kat. Wow. Zabava. Prskanje vode. Bog svima. Pa, upoznajmo naše likove. Bogatu Jacqueline i siromašnu Jill. Obožavaju se igrati s lutkama. Spremna sam početi praviti kuću. Trebam traku i škare. Počnimo s krovom. Vau, bit će tako dobro. Izrezivanje prozora, uklanjanje viška kartona, gotovo. Jupi, sada podijelimo kuću na katove. Prekrasno je. Jacqueline, što ćeš učiniti? Kakav je ovo nered? Ovo neće ići. Trebam najljepšu kuću odmah. Čekam. Vau, ovo je prekrasno. Ukrasit ću svoju kuću zlatom. Da, o tome govorim. Imam nekoliko dijamanata ovdje kao... Wow, moj krov je sada nevjerojatan. Riješimo se viška zlata. Hej, Jill, što radiš ovdje? Samo sam htjela vidjeti... Kiham. Moram obrisati nos. Pri
Pričekaj malo. Izgledat će sjajno na krovu. Tako dobra ideja. Uhvatite to, Jacqueline. Fuj, kakav nered. Očisti to. Jesam li zaražena, Butler? Osjećam se bolesno. Gospođice Jacqueline, mogu vam ponuditi neku uslugu? Odlično. I trebam krunu upravo tamo. Učini to sada. Pa, imam nekoliko prekrasnih kruna sa sobom. Koja ti se sviđa? Odličan izbor. Stavljam ga na tvoju kućicu za lutke. Pa, to je prekrasno. Vau, tako je sjajno. Moje sunčane naočale su savršene. Malo su slomljene. Ovo su bile moje omiljene naočale. Imam ideju. Napravit ću cvijet od stakla. Ovo je tako cool. Wow, napravili ste prekrasne kuće. Sada je vrijeme da ih ukrasimo iznutra. Krenimo. Butleru, trebam sef. Otvori ga. Pogledajmo što je unutra. Zlatos, volim ga. I novčići, naravno. Koristit ću novčiće da pokrijem pod u svojoj kući. Novčić, uzet ću ga. I ne tako brzo. To je moje. U redu. Što da radim? Da vidimo što mogu pronaći u svojoj vreći za smeće. Hrpa olovaka. Spojimo ih. Wow, pogledaj ovaj pod. Tako je šaren. Lijepo. Što je ovo? Vona? Super! Mogu njome ukrasiti zidove. Trebam ljepilo, nanosim ga na karton i lijepim svoje niti na njega. Wow, ispalo je tako slatko. Ovo je besmislica. Imam bolju ideju. Naručit ću namještaj za kuću. Ovo je apsolutno savršeno i bilo je vrlo brzo. Bok, ovdje sam. Hvala. Stavit ću stolicu upravo ovdje. Prekrasno. Kamin, bit će tako ugodno, kako lijepo. Pa uzimam kratku pauzu. Wow, tko je ovaj prekrasni model? Da, to sam ja, znam. Objesit ću svoje ogromne portrete na zid. Ovo je najbolja moguća dekoracija. Ne zaboravimo na luster. Kako lijepo! Snimaš li to? Ovo je grozan pogled. Imam hrpu spužvi. To je tako zabavno. Znam, napravit ću tepih i kauč. Evo ga, ja sam genijalac. Što još imamo ovdje? Imam šalicu i definitivno mogu napraviti noćni ormarić od nje. Stavljam neke spajalice na to. Vojila i lampu. Što ovdje? Gump, pogledaj, sada imam sat. Super, Jacqueline, što je s tobom? Stavljaš stol, stolicu, Butleru, gdje je moja večera? Odlično, stavi je na stol. Moja lutka će uživati u ovoj večeri uz svijeće. Sjedni i napravila sam pečnicu od kartona. Stavimo je ovdje. Vau, pogledaj to. Imam Coca-Cola hladnjak i svu moguću ukusnu hranu za svoju lutku. Vau, pogledaj tvoje prve katove. Nevjerojatno. Idemo na drugi kat. Prekrit ću ga novcem. Prekrasan stil.
I tepih će biti ružičast. Što je ovo odvratno. Smiri se. Režem svoj pod. Wow, to je bilo blizu. Da vidimo što je u smeću. Pogledaj, štapići od sladoleda. Čak je ostalo malo sladoleda. Definitivno mogu koristiti ove štapiće za izradu kreveta. Pogledaj, tako je udoban. Wow, apsolutno savršeno. Sviđa mi se za mene i moju lutku. A evo i stepenica koje vode dolje. Ukrasimo ih svjetlima i girlandama. Ali ovaj prozor izgleda prazno. Imam ideju. Imam šareni omot od Kit Kata. Iskoristit ću ga da napravim zavjese. Voila. Gotovo smo. Stavimo to na moj prozor. Ovaj vjetar je jako jak. Je li to uragan? Ne, ovo je dostava kreveta za moju Barbie. Impresivno je, znam. Hvala, kakav prekrasan krevet. Stavimo to ovdje. Ogledalo, naravno, i police i puno dekoracija. Ovdje će moja Barbie odmarati. Wow, djevojke, vaše spavaće sobe izgledaju nevjerojatno. I vaše lutke će ih obožavati. Stvorile ste vrlo udobne sobe. Ostao je još samo zadnji kat. Idemo. Opušteno. Moja kuća će sigurno biti hladnija. Nema šanse. Već sam pronašla bocu. Uklanjam poklopac i stavljam čepove po cijelom podu, također na zidove i strop. Izgleda odlično. I posljednji kamenčić. Gospođice Jacqueline, skoro je gotovo. Ne mogu više čekati. Daj da vidim. Ovo je nevjerojatno. Točno ono što mi je trebalo. Zlatna kada ovdje. Pogledaj ovaj prekrasni stol. Moja Barbie će se šminkati za toaletnim stolom. Super. Jill, što je s tobom? Da vidim. Pričekaj malo. Znam, ovo će biti savršena kada. Također i umivaonik. Wow! Pričekaj malo. Imam prazne posude za umak. Definitivno mogu nešto napraviti od toga. Da, imamo skladište. Wow, odradile ste sjajan posao, djevojke. Moram odmah napraviti 4. kat. U redu. Sada trebam pomoć. Tu si. Ukloni krov i napravi plažu tamo. Pa, nema problema. Trebamo malo pijeska, ležaljku, suncobran i bazen, naravno. Pa, to je dobro. Uzmi ga. Iako, želim ga staviti u bazen. Zašto? Moja lutka će plivati u novcu. Sjajno. Sviđa li ti se? I imam cvijet. Sama sam ga napravila. Imam igralište na krovu. Moja lutka će se igrati i zabavljati. Super, zar ne? Djevojke, to je jako cool. Vaše kuće su prekrasne i jedinstvene. Pričekajte malo. Evo dolazi kočija s princom. Sjajno. Trebam ljepilo, puno toga.
Nacrtat ćemo srca na mojoj kući s ovim ljepilom. Zatim uzimam svoj ružičasti rumenilo. Evo ga, umočimo kist u rumenilo, a zatim ga otpuhnemo. Wow, rumenilo se zalijepilo. I sada je moja kuća prekrivena ružičastim srcima. Što je ovo smeće? Odakle dolazi? Sada pronađimo nešto zanimljivo u smeću. Ovdje ima toliko omota. Našla sam što trebam. Kutije za jaja. Obojimo ih sprejem i pričvrstimo na moj krov. Prekrasno. Moram to učiniti sa svim kutijama za jaja i obojiti ih u različite boje. Moj krov će biti najsvjetliji i najljepši. Sjajno. Što se događa kod Phoebe? Što rade moji susjedi? Zaostajem. Sam, stani. Gdje je moja kruna? Jesu li dijamanti otpali? Onda trebaš zalijepiti sve dijamante natrag na moj dvorac. Naravno, gospođice Phoebe, jupi, sve što kažete, samo nemojte oduzeti moju plaću. Nekoliko kristala, ovdje i ondje. I pričvrstit ćemo najveći dijamant na vrh dvorca. Da. Gotovo! Gospođice Phoebe, što mislite? Sviđa li vam se? U redu je. Što je s mojim susjedima? $100. Sjajno! Moram smotati novčanicu i staviti je na štap. Sada ćemo staviti puno njih u vazu. Trebalo bi ih biti puno. Sada ću zalijepiti ove cvjetove od novca na krov svoje kuće. Moj krov je prekriven cvjetovima od novca, pogledaj to. Nevjerojatno je. Kamo ideš? Samo želim uhvatiti leptira. Uhvatila sam. Kakva ljepotica. Neka ukrasi moju kuću. Trebam više leptira. Želim da svi leptiri sjednu na moju kuću. Sada, da uzmem tanjur. Evo ga. I ljepljivu traku. Napravit ćemo prekrasne cvjetove od tanjura po cijeloj kući. Kako je slatko ispalo. Imam bolju ideju. Želim da moja vrata budu u obliku zeca, ružičastog zeca. Pričvrstimo sve potrebne dijelove. Odlično! Nitko to ne može bolje. Budući da su svi već napravili svoje kuće, pogledajmo ih pobliže. Djevojke, napravile ste nevjerojatne kuće. Svaka ima svoj jedinstveni stil. Molimo vas da podijelite svoje misli u komentarima i javite nam koja vam se kuća najviše sviđa. Samo nevjerojatno. Sada ukrasimo unutrašnjost moje kuće. Tako je prazno. Počnemo s mojim rukavicama. Ako ih zavežeš zajedno i dodaš još par, imat ćeš slatki tepih. Sada ćemo izložiti sve moje časopise o životinjama. Pala mi je na pamet ideja. Želim prekriti sve zidove slatkim životinskim licima. Pogledaj kako je slatko. Divno! Sada uzimamo čepove od boca. Moram ih zalijepiti zajedno. Zatim dodati neke detalje i imam papigu. Tako je sjajna. Pričvrstimo je na zid. Volim životinje. Sada uzmimo štapiće od sladoleda. Ne bacam ih jer znam kako napraviti police. Uspjelo je. Moji cvjetovi će biti na tim policama. Pronašla sam prazne limenke Pringlesa u smeću. Stavimo ih na pod, bit će noge, a onda stavimo karton na vrh i ispao je odličan stolić za kavu. A stolica će biti napravljena od vreće za smeće. Tako je mekano! Jesam li nešto zaboravila? Napravit ću lutku od stare police. Sve što trebam je polica i par gumica. I uspjelo je!
Divno! Znam što ću raditi unutra. Prvo ću staviti zavjese na prozore. Zatim ću uzeti nešto novca i zalijepiti ga puno na zavjese. Sjajno! Sada, dopusti mi da stavim tepih. Od novca na pod. Ne, stavit ću veliku novčanicu. Da. Sada trebam najveći marker i nacrtat ću neonku upravo ovdje. Radi, ništa ne ukrašava zid kao moji portreti i par kristala. Naravno, bit će stol s cvijećem od novca. Upravo ovdje. Kako lijepo. Što bih trebao učiniti ovdje? Pod je savršeno sjajan zlato, ali želim da i zidovi budu zlatni. Hajdemo to napraviti. Savršenstvo. Sada su i zidovi zlatni. Sljedeće. Uzmimo cipelu, moj omiljeni par cipela s dijamantima, zlatom i dijamantima ukrašenih. Imam i jedan dijamant. Povećajmo ga da stvorimo luksuzni stolić za kavu. Uspjelo je. Sada se osjećam kao kod kuće. Objesimo iPad na zid i sada mogu igrati video igre. Gospođice Vivi, evo vašeg prijestolja. Sjednite. Hvala. Moje dvorište je prilično loše. Ima nešto o čemu treba razmisliti. Sam ti odluči. Naravno. Od zlatnih poluga mogu se napraviti pločice za zlatni put do tvoje kuće. Što misliš o tome? Nije loše. I ostao nam je komad. Ostavi to. Znam što ću učiniti. Uzimamo pijesak. Napravit ću stazu od plažnog pijeska ovdje i gotovo je. Dok sam pravio stazu dobio sam ideju. Uzet ćemo šarenu traku i zalijepiti rubove moje staze. Baš tako. To izgleda tako sjajno i tako svjetlo. Sada prerežemo gumu na 2 dijela. Teško je. Jednu polovicu ovdje i pričvrstit klupu i ručku. Sada imam ljuljačku. Na stazi sam s ogradom. Sada mi treba i ljuljačka. Pa, spreman sam učiniti sve što želite. Ovdje imam samo paket s novim ljuljačkama. Uklopit će se točno ovdje. Sada jastuk i gotovo. Hvala. Sada idi. Ne možete nas pobijediti. Nepobjedivi smo. Da, ne bojimo se tebe. To se ne ponašaju tako u kuhinji. Zaustavite bitku. Bolje je boriti se kulinarskom bitkom. Tko će napraviti najbolju tortu? Imate 5 minuta. Super! Volimo torte. Ima torti, a evo i kreme. Ded, stavi slojeve jedan po jedan. I namaži ih kremom. To je to. Idemo na sljedeći. Da, ostalo je još samo malo. Super. Prekrasno. I skoro smo gotovi. Ukusno. Što? Da, možemo to učiniti. Gledaj, sada možemo razmazati tortu rukama. To je puno praktičnije. Da, u pravu si. Zak, mi smo takvi genijalci. Pogledaj, sada je čak. A sada se možemo boriti s kremom. Ne možete se boriti s hranom. Krema je ipak ukusna. Sjajan posao, momci. Krema je ispala baš kako treba. Ura! Kuhar nas hvali. Otišao je. Dodajmo malo čokolade.
Učinit će svaki kolač ukusnijim i ljepšim. I dodat ćemo je i sa strane. Sada možemo dodati nekoliko Skittles bombona na vrh. Učinit će tortu puno svjetlijom. Tako je, Quentine. Da, upravu si, Zake. Sjajno. U redu, naša torta je uredna. Hej, dečki, nemojte biti blesavi. Prestanite. Sada ukrasimo našu tortu ovim kolačićima. Pogledaj ih, tako su lijepi. I imam još jednu ideju. Dopusti mi da te pogodim ovom tortom. Zašto? Hajde, nasmiješi se. Samo mi vjeruj. U redu. Odlično. Pogledaj, imamo osmijehe. Sada možemo napraviti još emojija na torti. Bit će jako zabavno. Zar to nije originalno? Dopusti mi da te ponovno fotografiram. Hajde, više emocija. Što više emocija, to više emojija. Jupi, i imamo emoji tortu. Zar nije sjajno? Da. Pogledajte to. Dečki. To je baš jadno. Pogledaj našu tortu. Spider-Man spašiva svijet spašavajući tortu koja se raspada. Nije li to cool? Pogledajte to, djevojke. Pa, vaše vrijeme je isteklo. Spreman sam ocijeniti i vaše torte. Tko je prvi? Počnemo s djevojkama. Sjajna ideja s emojima. U redu, uzet ću ovu. Plavi baršunasti nadjev. To je zanimljivo. Dobro napravljeno. Torta je prilično glatka. Svidjela mi se. A što je s dečkima? Pa, ona sa Spider-Manom izgleda impresivno i okus je... Pa, da probamo. Prilično dobro. Bravo, momci. A čokolade sa strane? Da, to je užitak za mene. Dobar posao, bravo. Prva nagrada je vaša. Hura! Drugi zadatak je pripremiti burrito. Imate 5 minuta. Vrijeme teče. Odlično. Krenimo. Hajde, jače. Tako je. Bravo. Dok brišeš tijesto, ja ću rasporediti boje uz dijele kako bismo naše tijesto učinili šarenim. Upravo tako. Dodajemo različite boje u različite zdjele. Dobro napravljeno. A sada ga napunimo tijestom. Divno. Daj da uzmem tavu sada. I evo je, preli malo ulja na vrh da se ne zalijepi, a sada dodajmo smjesu za tortilje. Sjajno. Miriše prekrasno. Okrenimo ga. Na tanjur. Sjajno. Sad ćemo trebati još tijesta. Pok ekipa. Hoj! U redu, sada je naš red. Pogledaj tu pileću prsa. Misliš li isto što i ja? Naravno. Igrajmo bejzbol. Hvatanje. Divno! Jupi! Dobro, sada ispržimo piletinu direktno na tavi. Savršeno. Tako glatko i mekano. Treba ćemo ga izrezati. Hej, to je nož. Prestani se igrati s njima, ali... Dobro, samo izrežimo pileća prsa ovako. Bez igranja? Dosadno je. Da, ali je isto tako super cool. Čekaj, što? Odrezala sam prst. Zak, odsjekao sam prst. Što? Što si učinio? Umirem. Što je to za buka? Ne. Dečki, jeste li povjerovali? Šalio sam se. Nema ništa loše s mojim prstom. Pogledajte, bila je to šala. Što? Šala? S kuharom se ne smije šaliti. Uzimam ovaj nož. Nema više noža za tebe. A što je s krastavcima? Kako ćemo narezati krastavce? Reži ih rukom sada. Kako da to napravim? Imam ideju. Neka ih stavim pravo na ventilator i onda ćemo ih sami izrezati. Pogledaj, pravo na tortilju. To je bilo sjajno.
Sada napravimo isto s rajčicom. Super! To je tako zabavno. Sada dodajmo piletinu. Pričekaj sekundu, želim probati jedan komad. Hej, Zah, to je naše natjecateljsko jelo. Prestani to raditi. Dečki se svađaju. Ej, hajde, napravimo naš slatki burrito. Da, točno, dodajmo malo Nutellu. Ravnomjerno razmaži. Savršeno. Tako je ukusno. Da. A sada ću dodati sladoled ravno na Nutellu. I sada gumene crve. I naravno još neke slatkiše, poput bombona i marshmallova. Pogledaj, savršeno je. Pogledaj naš mali slatki burrito. Čekaj, nije sladak. Djevojke zapravo imaju slatki burrito i ogroman je. Zelen sam od zavisti. Hej, Zak, to nije dobra boja za tebe. Ali znam koja će biti dobra boja za tebe. Zak, pogledaj. Samo ćemo poprskati naš burrito s malo Skittlesa. I bit će super zeleno i sjajno. A sada ga napravimo kao čudovište. Cool dekoracija, zar ne? Sjajna ideja, Quentine. Cure, jeste li ljubomorne? Vaše vrijeme je isteklo. Sada da probam vaše burritose. Dečki, to je naš Frankenstein burrito. Dobro da probam. Nije loše. Zapravo prilično dobro. Sviđa mi se. Odličan posao. Sada probajmo burrito od djevojaka. Izvoli, šef. Ovo je slatko. To je ogromno i tako šareno. I tako ukusno. Kombinacija svih slatkiša je jednostavno nevjerojatna. Da. Svidjelo mi se. Djevojke, u ovom krugu pobjeđuje tim djevojaka. I dobiješ novac. Sada je konačni izazov koji će odlučiti tko će osvojiti glavnu nagradu. $1 milijun i počelo je. Da, idemo to napraviti. Dodajmo malo mlijeka. Sada ćemo dodati Nesquik. I uz pomoć ove bušilice sve ćemo pomiješati koristeći trik s interneta. Nevjerojatno, zar ne? Da. Pogledaj, Zak, turbo način. Pogledaj, wow, ovo je sjajno. Joj. Super! Dečki će besu dečku. Pa, prvo, pomirišimo ovu sjajnu čokoladu. Sada je ulimo uz dijele, odvojene po bojama. Odlično. Sada će nam trebati neki ventilatori jer ćemo rastopiti ovu čokoladu. Upravo tako. Pred našim očima čokolada se topi. Hej, zašto puše na mene? Bok, prijateljice, trebamo otopiti čokolade, a ne sušiti kosu fenom. Upravu si. Oprosti. I gotovo je. Odlično. Sada ćemo trebati ove kalupe za kugle. Ulimo sve boje čokolade unutra, a sada trebamo puhati ustima. Pogledaj. Oni su sjajni. Dodajmo malo kakao unutra. Sada zatvorimo to. I staviti ga ravno u čašu, par njih također. I kad šef samo ulije mlijeko, bit će spremno. Što? Ne. Imam ideju. Quentin, pogledaj. Hajde da prvo naručimo neke kolačiće. U redu? Evo juh. Sada, koristeći moju dizalicu. Pogledaj, sada ćemo izvaditi unutrašnjost i uliti naš kakao unutar kolača u ovu čašu. Sada imamo dezert i koktel. Vaše vrijeme je isteklo. Pusti mene da probam. Sjajne vijesti. Sada ćemo saznati pobjednika, ali prvo ću probati kakao, počevši s timom djevojaka. Vrlo je cool ideja rastopiti čokoladne bombe s mlijekom. Sviđa mi se.
Prilično lijepo. I šareno. To je ukusno. Dakle, dečki imaju kakao u svom kolačiću. To je također cool i vrlo ukusno. Hvala za slamku. I da probam tortu. Da, s malo čokoladnog mlijeka. To je sjajno. Ovo je pravo remek djelo. Dečki su pobjedili. Oprostite, djevojke. Njihovo stvarno ima bolji okus. Hura! Da, pobjedili smo! Tko će biti prvi? Počnimo s djevojkom. Hajde, Jess. Što imaš tamo? Puno šarenih posipa. Definitivno možeš bilo koji kolač učiniti vrlo lijepim. To je točno. Ja, dobio sam Skittles. Super! Quentin, imaš puno sreće. Počnimo s ukrašavanjem torti. Ovo će biti zabavno. Moj je toliko bolji. Stvarno je dobar. Počinjem proces. Dijelim ga po bojama. Kako lijepo i svjetlo. Zašto ti treba sušilo za kosu, Quentin? Vidjela sam cool jaje uživo na TikToku. Moramo zagrijati Skittles. Prekrasno će se razliti po torti. Samo pogledaj to. Prekrasno, ali želim dodati još nešto. Tu je med. Preliću med preko, jer će biti još bolji i slađi. Wow! Mogu zalijepiti bombone Skittles na med. Imaću ogroman toranj od Skittlesa. Više meda. Wow, Quentin, ovo je briljantna ideja. Stvarno si mađioničar. Čini se kao da pakiranje Skittlesa lebdi u zraku, a Skittlesi padaju pravo iz njega. Ništa slično ovome nikad prije nije viđeno. Jess, što je s tobom? Već počinjem. Imam kremu u različitim bojama. I mnogo nje. Istisnimo malo kreme oko torte. Želim da bude šarena, pa koristimo kremu različitih boja. Wow, ispalo je odlično! Nastavljamo dalje! Moram ga izravnati pomoću špatule. Wow! Tvoja torta izgleda jednako sjajno kao Quentinova. Jess nije daleko. Što će se dogoditi sljedeće? Zalijepimo traku od papira za pečenje i... pogledaj te posipke! To je tako lijepo! I vrlo neuredno. Prestani! Wow! Sada ostaje ukloniti trake. I dah! To je tako slatko! Idemo to opet izravnati. Wow! Pa, ljudi, vrijeme je da probate svoje prekrasne torte. Koja vam se više sviđa? Pišite u komentarima dolje. Tako sam gladan. Volio bi probati svoju tortu. Mora biti ukusna. Ovdje ima toliko Skittlesa. Wow, toliko slojeva u ovoj torti! Mejac! Uživam u svakom zalogaju! Super, onda idemo dalje. Čime će Quentin ukrasiti tortu? Bobicama i voćem. Super! Volim to. Jess, imaš Kit Katse i čokoladne makrone i M&M's. Quentin je malo ljubomoran. Nema potrebe za tim. Voće i bobice su također odlični. Pa, krenimo. Prvo otvaramo Kit Kat. I imam ideju. Mogu staviti svoje omiljene Kit Katove oko torte. Biće vrlo lijepo.
I zadnji. Super! Sada izlijemo rastopljenu čokoladu na vrh da bude još čokoladnije. Wow! Jess planira napraviti mega čokoladnu tortu. Tko ne voli čokoladne torte? Svi ih vole. Čokolada je najukusnija stvar na svijetu. Bit će ukusno. Sada ćemo staviti M&M's na vrh. Tako je lijepo i šareno. Trebamo dodati još toga. Uresit ćemo sve i čokoladnim makaronima. Izgledaju tako dobro. Oh, ne bih imao ništa protiv takve torte. Pojest ću i sladoled od čokolade. Quentine, ne! Nemoj krasti moje stvari. Stavimo kuglicu ovdje i ovdje. Mislim da je to dovoljno i pogledaj te kornete. To je tako super. Divno. Budući da je Jess već ukrasila svoju tortu, red je na Quentina. Quentin, hajde. Pa. Trebamo kremu različitih boja. Sjajno! Vau! Već izgleda zanimljivo. Narančasta ima okus naranče, očito. Borovnice su plave, maline su crvene, a kiwi je zelen. Vau! Oh, jagode za ružičastu. Tada! Pogledaj to. Opet ste spremni. Napišite u komentare čija vam se torta najviše svidjela. Izgleda tako ukusno. Wow! Nevjerojatno je! A makaroni su tako cool! Jess se svidjela čokoladna torta. Što će Quentin reći? Ljudi, pokušajmo s narančastom. Naranča sama po sebi je ukusna. A sad torta? Wow! Okus citrusa. Nisam mislio da torta s voćem i bobičastim voćem može biti tako ukusna. Preporučujem svima da probaju. Jemo dijelove zajedno. Upravo tako. I onda zakucaj. Jao, boli jako. Moj prst. Juhu. Uho. O, ne brini, Labubu, Sofiji je sigurno dobro. Ne znaš koristiti čekić, Sofije? Imamo odvijač. Ovaj alat je brži i pouzdaniji. Hajdemo izgraditi kuću. Kako brzo, zar ne? Gotovo. Dodajmo krov. Sada sam izgradio kuću. Sofije, što si ti napravila? Ne mogu koristiti čekić. O, imam ideju. Trebam malo žvakaće gume. Hajde da je žvačemo neko vrijeme. A sada zalijepimo sve dijelove zajedno koristeći ovu gumu. To je sjajna ideja. Imam to. Baš tako. Savršeno. Sada krov. Wow! Što? Što se događa? Prekriven sam plavom bojom. Prestani! Odlučio sam dodati malo boje u Sofijen život. Ovo je moj vodeni top s plavom bojom. I obojat ću svoju kuću u plavo. Lako je. Krenimo. Bojaj. Jupi! Ubo, pazi, moramo obojiti i unutrašnjost kuće. Pa, Danny je tako brzo obojao kuću. Sada je red na Sophie. Što je ona smislila? Wow, ona izljeva ružičastu boju ravno iz kante za zalijevanje. Odlično. I sve ravnomjerno boji. Wow, pogledaj to. Tako brzo i tako lako. O, to je portret Lbubua. Izgleda odlično. A što je Danny smislio? Odlučio je također pričvrstiti portret svog Lbubua. Da, sagradio sam ti cool kuću, Lbubu. Lbubu, ovo je najbolja kuća koju sam ikad mogao izgraditi za tebe.
hajdemo napraviti dvorište ispred moje kuće. Imat će umjetni travnjak i ogradu s obje strane. Super! Bubu, što bi ti želio ovdje staviti? To je to, imam sjajnu lampu. Neka stavim božićno drvce i naslonjač unutra. Sada izgleda kao sjenica. Uđi, sviđa li ti se? Tako sam sretan. Dani, što si smislio? Pa, imam bolju ideju. Stavimo garažu pored moje kuće i ovdje ćemo objesiti alate, postere i staviti gume. Super! A što je garaža bez automobila? Uđi. Moj El Bubu ima svoj automobil i to je Ford auto. Što ti imaš tamo, ha? Pa trebam spužve. Spojimo ih. A sada dodajmo malo svjetle tkanine i imamo kauč i nekoliko jastuka. Sada stavimo ružičasti tepih i stavimo stolić za kavu pored kauča s malom biljkom. Sada komoda, televizor i još biljaka. Imamo ugodan dnevni boravak. Dodajmo Hello Kitty naljepnice. Tako su slatke. I stavimo ih posvuda. Sada zavjese na prozore. Par polica za knjige i vaze. I ovdje ću staviti sat. I objesit ćemo disko kuglu jer moj El Bubu voli zabave. Što? Učinit ću bolje od toga. Postavit ću i tepih. I stavit ću neonska svjetla po cijeloj sobi. Biće kauč i jastuci i figurica mog El Bubua. Objesit ćemo postere. Sada. Mali grm ovdje. Fotelja i stol. Na stolu će biti kola. Sada police. Evo, stalak sa svim ukrasima. I ne zaboravi disko kugle također. Jupi! Možemo imati super zabave. Vau, da. Što da radim na drugom katu? Koji su to zvukovi? O ne, to je moj El Bubu koji plače. Gladno je. Da. Dopusti mi da napravim kuhinju ovdje. Prvo trebam uzeti ovu pločicu i obojiti je, tako da imamo prekrasan pod. Izgleda kao šahovska ploča, zar ne? Super. Sada uzmemo škare i karton, izrežemo pravokutnik. Nakon toga od žutog kartona i sada trebam zalijepiti 2 pravokutnika zajedno. Sastavljamo cijelu strukturu. Ovdje imam barski stol i stolice. Na stol stavljamo hranu i šalice. A sada stavimo hladnjak pored ove slatke biljke i naravno cijeli kuhinjski set. Prazne police napunimo hranom, a lonce stavimo na štednjak. Evo ih, Lububu, dođi i pogledaj. Wow, Sofi, ali kako će Lububu doći na drugi kat ako nisi napravila stepenice? Moramo to brzo popraviti. Oh, wow, kakve prekrasne stepenice. Pokušao sam. Kako je kuhinja? Hajde, uzmi nešto hrane. Znao sam da ćeš cijeniti kolače. Što radiš, Danny? Napravio sam dobru kuhinju u McDonald's stilu. Moj Lububu uvijek može jesti svoje omiljene burgere. Jesi li gladan? Hajde, vidi što sam napravio za tebe. Danny, tvoj Lububu je definitivno zaspao. Učinio si sve i to je nevjerojatno. Ups, jesi li popio previše kole? Bilo je zabavno. Jedva čekam vidjeti što će se sljedeće dogoditi.
Sada ću napraviti spavaću sobu. Uzet ćemo spužve i prekriti ih tkaninom. Zatim ćemo izrezati dijelove automobila od kartona. Obojati ćemo ih crveno. Bit će to pravi munjeviti jurić. Izgleda odlično do sada. Sada ćemo zalijepiti krevet na karton. Sajete krevet na karton. I to će biti pravi krevet u obliku auta. Super! Sofije, što misliš? Sviđa li ti se moja nova spavaća soba? Nije loše, ali imat ću bolje. Znam kako to popraviti. Uzimamo štapiće i ljepilo. Zalijepimo štapiće zajedno, a sada prekrivamo tkaninom i lijepimo ukrase u obliku cvijeća. Vidjet ćeš, bit će tako nevjerojatno. Baš kao u bajkama. Moja Lububu će biti princeza i sve već izgleda puno bolje. Wow, Sophie, odradila si sjajan posao. Smislio sam računalni stol za mog Lububua. Može igrati računalne igre ili razgovarati s prijateljima ovdje. Sada je vrijeme da moj Lububu ide spavati. Gdje si, draga moja? Odmah je zaspao, što znači da mu se svidjelo. Moja Lububu će biti oduševljena. Dušo, pogledaj što sam napravila za tebe. Tvoja soba iz snova je spavaća soba i ovo sam smislila za tebe. Slatki snovi, Dušo. Deni, pustimo ih da spavaju. O, tako su slatki.